Oduvijek sam bila smrt. Kraljica nije umrla. Kako nije? U cijeloj državi u posljednja 24 sata ni jedna osoba nije umrla. Prestovom nasljedniku moram izraziti sućut povodom smrti kraljici majke. Nitko u posljednjih 28 sati u našoj kraljevini nije umro. Nitko nije umro? Ne, nitko. Sve izgleda kao da je smrt nestala. Dakle, što vi mislite o tome? Ja sam spremna misliti što god treba misliti. Nigdje nije bila, nikom nije bila. Mi smo mali narod, mi smo svjetska sila, ali Bog je čuo naš jedinstveni glas. Prepoznao nas i stvorio nas. Ostvarilo se, pokazalo se, vjerovalo smo. Pastori, kako ste ušli? Noga mama. Došla, pozvonila, otvorila se vrata, poštovanje, poštovanje, slobodno uđite, ušla, došla i sjela. Ali Bog čuo naš jedinstveni glas, vaša uzoritosti, naš premijeru. Bivši to dragi papa rekao je da su ateisti ljudi koji vjeruju da ne vjeruju, a Bog nas je sve jednake stvorio. Upitno je je li Bog stvorio čovjeka, ali to da je čovjek izumio Boga, to je očito. A ili vam u tom vašem nadahnutom govoru palo na pamet, bez smrti nema uskrsnuća, bez uskrsnuća nema crkve. Ja se tamo svaki puta preporodim, razumijete? A bili vi možda premijeru mogli organizirati da se mojoj mami ispuni ta njezina želja? Ali oče, ovo je njegov dom! Više nije! Zašto? Zašto? O, zašto želiš potjerati njega? O, oče! Smrtonosna bolest! Život! Bolnice prepune živih leševa koji se udaraju kao gangrena koja je zahvatila državni aparat. Svaka soba u domu umirovljenika je nagerento masovna grobnica živi. A u sve to pojavili su se i prvi slučajevi kanibalizma među najstarijima, koji su posebno pogubni po žrtve budući da se koriste proteze. Pa nešto jako radikalno. Radikalno. Da, jako radikalno. Ali baš onako radikalno. Mislim, kad dođu na moj sljedeći sat sad, pa kome pričamo cijelo vrijeme? Ta moja tajanstvena učenica. Mislim da se slažem sa vašim mišljenjem. A ko je moje mišljenje? Koje god da je bolje od ovoga. Ja se nikad nisam gurao da budem prvoborac u razmišljanjima, vi ste premijer ove zemlje, na sreći po našu državu. Gasiti svijeća života, posjeti udarac zvona u poruče. Najbolje je umrite bez pogovora. Žezesar, mago, stranica 222. Zapisano je to da ja večeras dirigiram. I da je taj komod upravo o tebi. Smrt je djevojka. Raj. Na posljednje stranice. Cry.